Poštovani gledatelji, dobra vam večer i dobrodošli u još jedne Velike Jude. Večerašnja naša emisija je iznimno zanimljiva i tiče se glazbenog odgoja i obrazovanja i jednog natjecanja koje nas očekuje, odnosno koje je pred nama. Pa pogledajmo temu večerašnje emisije. Omiš Guitar Fest je osnovan 2010. godine s idejom da promiče gitaru kao instrument, izvrsnost, obrazovanje mladih, te da postane mjesto na kojem će se svake godine u mjesecu travnju skupiti najbolji svjetski gitaristi i ljubitelji gitare koji će uživati u njihovim izvedbama i predavanjima. Festival je jedinstven po tome što obuhvaća i električnu, akustičnu i klasičnu gitaru. Temelj festivala se sastoji od natjecanja, predavanja, majstorskih radionica, izložbi gitara i gitarske opreme te koncertnog programa na kojem su nastupili neki od najvećih europskih gitarista poput Karla Markionija, Gorana Krivokapića, Vlatka Stefanovskog, Zele Lipovače i mladih lavova poput Vojna Kocića, Petra Čulića, Ansambla Laurum, Francesca Šćelza i mnogih drugih. Po broju natjecatelja, Omiš Guitar Fest se vrlo brzo promaknuo u najveći gitaristički festival u jugoistočnoj Europi, te nezaobilazno mjesto svakog ljubitelja gitare u posljednjem tjednu mjeseca travnja. Idejni pokretač festivala koji živi svoje snove i predano radi cijelu godinu da bi bar tih nekoliko dana u Omišu funkcioniralo baš sve onako kako treba. Perfekcionist do bola, nikada do kraja zadovoljan, ali uvijek sa osmijehom na licu i velikim srcem da učini dobro i baš svima ugodi da se osjećaju kao kod kuće. Naravno, govorimo o gospodinu Nenu Munitiću. Gospodine Munitić, dobra vam večer. Dobar večer, pozdrav vama i svim gledateljima. Hvala vam velika. Možete li nam za početak reći, čuli smo u prilogu dakle, što je Omiš Guitar Fest, a ajmo malo razgovarati o ovogodišnjem festivalu. Dakle, kada nas on očekuje? Već tradicionalno, znači krajem 4. mjeseca, ove godine smo se malo proširili na 5 dana, od 19. do 23. travnja u gradu Mišu, u hotelu Plaža, držat će se, po mom skromnom mišljenju, jedan od najvećih gitarističkih festivala u ovom dijelu Europe. Ne postoji osoba koju zanima gitara, ne samo u Omišu, ne u našoj županiji, ne u Hrvatskoj, nego u Europi, koja ne zna za Omiš Guitar Fest. Vi ste naime imali sudionike festivala čak iz cijelog svijeta. Je, dobro ste rekli, eto, ja bih proširio na cijeli svijet, jer pobjednici naših festivala su čak dolazili recimo iz dalekog Tajvana, Chai Wai Lin, pa imali smo pobjednike iz Južne Koreje. Ove godine imamo prijave iz Australije. Dolazi nam Campbell Diamond, to je jedan klasičan gitarist iz Australije. Imamo čak prijave iz Sirije, iz Turske, znači iz drugih kontinenata. Uglavnom te prijave iz drugih kontinenata dolaze prve jer oni moraju gledati svoje avioveze, sve organizirati za dolazak u Omiš, ali Omiš Guitar Fest malo pomalo, mislim, iz europskih okvira raste u neke svjetske okvire. Ja sam uvjeren kroz nekoliko godina će postati jedan od najvećih svjetskih gitarističkih festivala. Što se tiče dobnih granica, kako tu stojimo? Od 7 do 77 godina. Stvarno imam jednu anegdotu. Ove godine imamo prijavu čovjeka iz Zagreba. Evo, ne želim sad izlaziti javno s njegovim imenom, ali ima 76 godina i prijavio se, želi doći se natjecati u kategoriji za akustičnu gitaru i glas. Ima tu jedna anegdota vezana uz prijavu. Da, a mislim, osim njega imamo prijave, stvarno kažem, iz cijelog svijeta. On je, znači, vezano s tu prijavu njegovu, on se mene zvao na telefon, rekao da bi se htio prijaviti, ali da ne može. Ja sam pitao, pa zašto? On govori, pa vi nemate predviđene te godine rođenja. Smo stavili od 54. do 2000. A sad nam je, on je rođen 40. i neke godine. Ja sam mu rekao, upišite 54. osjećat ćete se i vi mlađe i bolje. I tako je bilo, je poslao nam je prijavu. Tako da očekujemo između ostalog njegov nastup.
Imali ste sudionika i od 5 godina, ako se ne varam. Je, to je bio najmlađi sudionik. Svake godine nam dođe neko tako jako mlad, on dobija uvijek specijalnu nagradu. Ma, raritet našeg festivala natjecanja je da svako ko dođe na natjecanje dobije neku nagradu. To nije samo ova diploma. Prošle godine su svi dobili i olovke, i kajdanke, i žice, štimere. Znači, onaj dodatni pribor koji je svakom gitaristi neophodan. Ove godine smo pripremili malo i trzalica. Ma, bit će za svakoga ponešta. Omiš Guitar Fest je očito otvoren za sve dobne skupine, za sve nacije, za ljude iz cijelog svijeta. To je ono što njega čini zapravo posebnim. Vi ste imali ponude da taj Guitar Fest prebacite i u neke druge gradove, ali vi ste to odbili. Zašto? Da, pa iz jednostavnog razloga, ja imam dugogodišnje iskustvo rada festivala i prvo i osnovno moje mišljenje je da u velikom gradu festival je vrlo teško organizirati zbog prometnih problema i svi ti festivali se raspu. Kad se, najljepši su festivali u malim mjestima, zato što kad završi neki koncert, svi se družite sa izvođačem, sa svojim idolom. Znači, svi nakon koncerta Vlatka Stefanovskog mogu sjesti s njime u konobu, za stol, malo popričati, slikati se, dobiti potpis. Pa, jedno što je najljepše, zasvira sa Vlatkom. Imali smo nevjerojatnih situacija u Omišu gdje svako ko je htio mogao malo sa Vlatkom, mi to kažemo, zađemat. I stvarno su bile jedni predivna druženja i uspomene. I zato želim reći stvarno, svi ti gradovi koji su poslali ponude, jer su prepoznali ovaj kvalitetan projekt, ja sam im se zahvalio jer ja sam Omišanin, živim i radim u tom gradu i osjećam potrebu da moram nešto i tom gradu dati i tim ljudima. Omiš Guitar Fest nije gitaristički projekt, to je široki društveni projekt, imamo potporu i grada, i turističke zajednice, županije, ministarstva, pričat ćemo o tome nešto kasnije. Zapravo svi građani Omiša na aktivan ili pasivan način sudjeluju u tom Omiš Guitar Festu. Od onih ljudi koji iznajmljuju apartmane, od toga će malo zaraditi, ljudi koji primaju goste u restoranima, napomenuo sam apartmanima, kafićima, cijeli grad živi tih 5 dana i zapravo Omiš Guitar Fest je, ja sam samo tu jedna mali kotačić koji to sve pokušava skupiti zajedno. A svi ti ljudi zajedno sudjeluju, svi građani Omiša u provedbi tog festivala. Vi imate dugogodišnje glazbeno iskustvo, to vaš životopis je uistinu impresivan. Vi ste radili i na katedri u Lovranu, bili ste asistent. Da. Sada ste profesor u glazbenoj školi u Omišu. Kako vaši polaznici i učenici očekuju taj Omiš Guitar Fest? Pa upravo tu se rodila ideja. Od samog osnutka škole 1991. godine ja sam ostao igrom slučaja jedini učitelj koji dan danas tamo djeluje. Putao sam svugdje po svijetu i rodila se u meni želja, ideja, pa zašto ne bi napravili tako nešto i u Omišu, da cijeli svijet dođe u Omiš jedan put godišnje, da se družimo, razmijenimo iskustva, potičemo izvrsnost. I ta djeca zapravo žive za Omiš Guitar Fest, aktivno sudjeluju kao izvođači, znači natječu se, sudjeluju u radionicama, slušaju predavanja od najboljih, najvećih svjetskih gitarista, uživaju u koncertima i ono što je najljepše, druže se međusobno, stvore se prijateljstva s drugim gitaristima iz cijelog svijeta, ide se poslije njih, posvjećuje neke druge festivale i zapravo radimo jednu pravu stvar, ali prije svega i promidžbu naše grada, naše države, naše turističke ponude. Osim promidžbe grada Omiša i županije i cijele Hrvatske, možda je čak i važnije to glazbeno obrazovanje najprije djece. Koliko vi mislite da je ono važno za razvoj jedne mlade osobe? Pa užasno je bitno obrazovanje. Ja uvijek govorim da je potrebno Sveto Trojstvo da bi neko dijete uspjelo. Znači, osim samog djeteta, potrebno je su roditelji koji će podržati to dijete u tome što radi. Znači, to sad ne pričamo o gitari, može biti nogometaš, košarkaš, ali može svirati gitaru i mora biti kvalitetan pedagog. I mora biti dvosmjerna komunikacija među njima, sva ta tri vrlo bitna čimbenika i ako je ona kvalitetna, onda je rezultat zagarantiran. Mi samo u Omišu pokušavamo jedan put godišnje učiniti da svi uštede i neko da zaradi. Znači, puno jeftinije dovesti jednog kvalitetnog profesora u Omiš pa da s njime djeca se usavršavaju, nego da platiti svoj toj djeci da odu negdje daleko po Europi i da slušaju njegovo predavanje tamo.
I na taj način, opet kažem, ima široka društvena zajednica puno više koristi, jer sad ljudi zbog gitare dolaze u Omiš, a kad se zaljube jedan put u taj grad, dolaze nam uvijek, dolaze nam kao gosti preko turističke sezone. Možete li nam predstaviti ovogodišnji program festivala, bar u kratkim da, crtama? Da, vrlo, vrlo je zanimljiv. Za svakoga ponešto. Omiš Gitar Fest je, moram reći, jedinstven festival po tome što on obuhvaća i klasičnu i akustičnu električnu gitaru. I trudi se ravnomjerno zastupiti svega, ima pomalo. Znači svaki ljubitelj gitare može naći nešto za sebe. Sam koncept festivala je da se tijekom dana od 8 ujutro do 6 popodne održavaju predavanja, natjecanja, radionice, a od 8 sati je koncertni program. Koncertni program ove godine, znači 19. travnja, utorak, započinjemo sa solističkim koncertom Vlatka Stefanovskog, koji nam se vraća nakon 3 godine i jedva čekamo, naravno, svi to. Drugi dan je rezerviran za natjecanje u električnoj, akustičnoj gitari i glas disciplini, što će kulminirati u 8 sati na večer sa super finalom od te dvije discipline. Između znači disciplina električne gitare, akustične gitare i glasa će biti modna revija Donjeg rublja Galeba koji će nositi atraktivne manekenke i Yamaha gitara i Ivans gitara i drugih modela. Tako da imamo modnu reviju gitara što je stvarno mislim raritet. A sve će kulminirati znači kad proglasimo pobjednike sa nastupom fantastičnog gitariste iz Bosne i Hercegovine Murisava Rajića koji će nas zabavljati do ranih jutarnjih sati. Članovi ocjenjivačkog suda, osim predsjednika Vlatka Stefanovskog, će biti vrlo, vrlo poznati glazbenici, producenti. Samo bih htio spomenuti neka imena poput glazbene dive Meri Cetinić, Ive Jagnjić iz grupe Dalmatino, pa onda glazbeni producenti Boris Stanić, Ante Pupačić Pupi, koji je ujedno glavni producent festivala. Stvarno, vrlo poznati ljudi, iskusni, koji će i jedan specijalan gost, moram reći, Sjedinjenih Američkih Država nam dolazi blues glazbenik, onaj afroamerikanac Rip Lee Pryor. On dolazi iz Delta Mississippija i on će biti također član ocjenjivačkog suda. Tako da ćemo imati međunarodni žiri, stvarno fantastičan. Vjerujem da je ovo ekskluziva. Je, nešto ćemo o tome za kraj, on svira zadnji dan, ali u svakom slučaju, znači treći, četvrti dan su rezervirani za nastupi klasičnih gitarista. Treći dan ćemo imati Karla Markionea, ja najveći svjetski gitarista na klasičnoj gitari, sretni smo da je tu s nama. I Garcia Arodi iz Meksika nam dolazi, on je pobjednik, mladi gitarist, pobjednik mnogih natjecanja. I u petak, 22. travnja će nam nastupiti dva ansambla, to je Montenegrin duo iz Crne Gore, koji su čak i odgodili malo snimanje svog novog CD-a, putuju za Kanadu, tamo snimaju jednu veliku svjetsku firmu Naxos i oni će doći samo zbog Omiš Gitar Festa nam tu nastupiti i poslije njih ansambl Laurum, koji će praizvest dijelo hrvatskog skladatelja Vlade Brzovića, koja se zove Rock Suita, ali za 4 gitare, bit će vrlo zanimljivo. Znači, promoviramo i stvaralaštvo hrvatskih skladatelja, što je jako bitno napomenuti. I za zadnji dan je rezerviran zapravo za kulminaciju svega, znači taj gitarista akustični iz Amerike koji nam dolazi, Rip Lee Pryor, će nam nastupiti, znači na akustičnoj gitari, on će pjevati, svirati usnu harmoniku, tu će nogom def svira gitaru, znači to će biti ono one man band pravi i slušat ćemo onaj pravi Crossroads sa Delta Mississippija blues. Mislim da će biti stvarno spektakl, ljudi će doći iz cijelog svijeta kao što sam rekao, i što da kažem, pozvati sve ljubitelje gitare, da svako pronađe nešto za sebe, da se dođe s nama zajedno družiti ih 5 dana u Omišu. Moram priznati da do sad nisam bio i ove godine ću se zajedno družiti sa vama u Omišu, ali čitao sam reakcije posjetitelja da. I oni govore da tih 5 dana, ove godine 5 dana, da je Omiš prepun, da Omiš jednostavno diše i živi. Pa je, zato što odmah su to prepoznali i drugi vlasnici raznih kafića, restorana. Na svakom kantonu se svira uživo, svi nude neke svoje specijalne programe, jer naravno svako želi zaraditi, to je super, grad je pun turista. Moram, stvarno se pohvalio, prvi put ove godine u Omišu se otvaraju dva hotela koja su uvijek zatvorena. Ali se otvara već za Omiš Gitar Fest. Znači, malo smo pomakli tu turističku sezonu. Napunit ćemo te hotele, će nam doći gosti iz cijelog svijeta. Napunit ćemo privatni smještaj. Znači, cijeli grad će zapravo živit.
za tu gitaru i svako će imat nešto za sebe. Svirat će se na ulici, na plaži, ako nam bude lijepo vrijeme, ali ono, glavno će se dešavati u hotelu, plaža, 0,24, stvarno za svakoga ponešta, za sve generacije, od 7 do 77 godina. Rekli ste mi prije emisije da imate jednu ekskluzivnu informaciju koju želite podijeliti s nama, pa evo, izvolite. Zapravo, puno ekskluziva. Prvo moram reći da sam užasno ponosan. Omiš Guitar Fest su prepoznali zbilja bez pretjerivanja najveće svjetske kompanije koje se bave proizvodnjom gitara i gitarske opreme. I doći nam vodeći ljudi tih kompanija u grad Omiš. Mislim, to je stvarno čudo i presretan sam zbog toga. Ali uz sve to moram, evo, ekskluzivno s vama podijeliti da je američka vlada odlučila podržati Omiš Guitar Fest za sada sa 3 puta veći iznos nego što dobijamo od Ministarstva kulture, ali evo imamo novu vladu, novog ministra, stvarno da će oni znati to prepoznat. Uspjeli smo dobiti sredstva od američke vlade koje želi podržati Omiš Guitar Fest, jer smatrao da je to jedan kvalitetan projekt. Znači, osim privatnih donatora, znači tih kompanija, dobili smo jednu stvarno, mislim, to je, jako smo ponosni, mi očekujemo dolazak američke veleposlanice u Omiš, za vrijeme Omiš Guitar Festa, pošto su nas tako stvarno bogato podržali financijskim sredstvima. Mislim, stvarno smo užasno ponosni na to, jer znači nisu samo privatne firme, ne samo grad, županija, država Hrvatska, već i druge države su prepoznale Omiš Guitar Fest kao jedan vrhunski kvalitetan projekt. Ja sam iznimno ponosan da vam moram čak i rukom ovako čestitati u kameru, jer da američka vlada čuje za jedan Guitar Fest u jednom tako malom, a tako velikom i sad još puno većem Omišu, zaista, zaista zaslužuje veliku, veliku pozornost. Htio sam samo još razgovarati s vama o jednoj stvari. S obzirom da je festival za nešto malo više od 2 mjeseca. Dokad traju prijave, dokad ljudi koji su zainteresirani se mogu prijaviti? Prijave traju još otprilike 2 mjeseca do 5. travnja. Se može svako prijaviti. Još uvijek ima na našim službenim web stranicama, u pripremi su i nove, koje će izaći sljedeći 15 dana. Mislim da će biti fantastične nove web stranice što pripremamo. Pripremamo totalno novi jedan vizualni događaj na samom festivalu. Užasno smo ponosni što sad prepoznali neke od najvećih hrvatskih kompanija. Omiš Guitar Fest također, i one će biti aktivno prisutne na tom festivalu. Ne želim s njenom još izaći u javnost, ali mislim da stvarno Omiš Guitar Fest će biti ono jedan gitaristički centar svijeta tih 5 dana. Znači, svako ko želi, ko se želi natjecati u električnoj gitari, prva nagrada za samo osviranu jednu skladbu je 1000 eura plus gitara od Yamahe, našeg glavnog sponzora, plus snimanje u studiju, snimanje cijelog događaja, znači imat će video produkciju također, tako da to je stvarno jedna odlična nagrada. Ko se želi natjecati u disciplini gitara i glas, to mogu biti 2 osobe, znači svako ko voli pjevat se može prijaviti. Tu je nagrada 500 eura i gitara opet od Yamahe. Znači, za svakog ima ponešto. U klasičnoj gitari nam je vrijednost gitare 5000 eura plus 1000 eura. Znači, stvarno su bogate nagrade. Sve piše na stranicama i možete se slobodno prijaviti. Moram isto reći, ne želim spominjati imena, ali čak se prijavio jedna osoba koja predstavlja Hrvatsku na Euroviziji u disciplini glas i gitara. Prijavljuju se stvarno ozbiljni pjevači. Mislim da će taj nivo samog natjecanja biti fantastičan. Ono, i da će svako ko dođe slušati to finale, super finale, drugi dan da će uživat. Jer će biti okružen, imat će vrhunske, najbolje, nema tu prevare, laži kod nas, nema playbacka, sve se radi uživo i produkcija će biti vrhunska, za što je zaslužan Ante Pupačić Pupi, naš glavni producent, koji se marljivo brine da ništa nikome ne fali. I stvarno želim reći da ovaj projekt će biti ono prava jedna glazbena poslastica za sve ljubitelje dobre glazbe, ali prvenstveno gitare, naravno. Vidim, nagrade su bogate, vi dijelite te eure. Ima biti da će svako dobiti po nešto. Da. Ja vam se zahvaljujem na gostovanju u emisiji. Želim vam puno sreće u vašem daljem radu, da ovogodišnji Omiš Guitar Fest budi bolji nego ikad. I želim vam naravno puno sreće u svoje osobno ime i u ime televizije Jadran. Hvala vam puno, evo, pozivam vas i gledatelje, gitara je život, a život je na Omiš Guitar Festu od 19. do 23. četvrtoga.
svakako ćemo vas potpratiti. A poštovani gledatelji, ovog tjedna je bilo živo i u Klubu mladih Splita. Imamo novosti vezanih uz državnu maturu. Pa pogledajmo presjek tjedna. Klub mladih Split pružio je priliku mladima da iz prve ruke čuju iskustva svojih vršnjaka koji svojim djelovanjem zaista ostvaruju promjene, bilo da je riječ o volontiranju, poduzetničkim pothvatima ili društvenom aktivizmu. Prvi se okupljenima obratio Nikola Barbarić, koji je uistinu imao težak put, a danas je uspješan poduzetnik. Pred kraj svog izlaganja okupljenima je poručio: želim vam kazati svima, nemojte da vam niko govori da nešto ne možete, da vas treba nekog ura, da treba imati neku vezu, da treba imati početni kapital. To su sve nekakve isprike. Znači, samo odredite šta želite, učinite svaki dan nešto za svoj san i nema teorije da uspjeh neće biti zajamčen. Rodom iz Livna, Ivana Marelja prvi put sa volonterstvom susreće se u Splitu kada dolazi studirati medicinu. Aktivno se uključila u više udruga te se posvetila humanitarnom radu. Sve ono što je naučila kroz taj rad odlučila je primijeniti u svom Livnu. Stupila je u suradnju sa Koracima, udrugom roditelja djece s poteškoćama. Ne znam jeste li kad bili u dodiru sa djecom s poteškoćama u razvoju, jer sve ono što oni traže je zapravo jedan osmijeh koji je njima više nego dovoljno, ne samo za jedan sat, nego vjerujte mi za cijeli dan, i onda još dodatno prepričavaju šta je sve bilo prošli put. To su neiskvarena i potpuno nevina dječica koja će uzeti malo vašeg vremena, ali za uzvrat će vam napuniti srce tolikom pozitivom i tolikom ljubavlju da se ono ne možete vjerovati. Milka Kuran kao dijete je ostala bez roditelja. Život je nije mazio, ali to na njoj ne možete primijetiti. Količina osmijeha i pozitivne energije iz nje jednostavno sjaji. Humanitarac je cijeli život, tim povodom je i dobitnica rektorove nagrade, a pri kraju njenog školovanja napravila je posebnu akciju. Desio se jedan slučaj kada su dvoje djece iz Rijeke ostali bez roditelja, preselili se u Split kod bake i djeda. Moje kolege sa sociologije su napravile jednu humanitarnu akciju za tu obitelj. Nakon te humanitarne akcije nekako nisam bila mirna. Htjela sam ja nešto dati osobno od sebe, jer znam kako je to bilo kad se to desilo s mojom obitelji, koliko je nama pomoć bila i materijalna i emocionalna, bilo koja vrsta pomoć koliko je nama tada bila potrebna, tako da sam ja napravila jednu mini humanitarnu akciju, neke kutije, skupljali se novci na fakultetima i studentskim domovima, skupili smo 8000 kuna, što je bilo jako, jako puno, s obzirom da se od studenta koji onako nemaju novaca tražilo da ubace kovanice u kutije. Skupila sam pare, odnijela obitelj, upoznala prekrasnu jednu obitelj, prekrasno dvoje djece, mala Paola i mali Duje. Paola je imala godina kao moja sestra kad smo ostali bez roditelja. Sve to divno, krasno, ostali smo u kontaktu, dan danas komuniciramo i viđamo se. Student pravnog fakulteta Marin Živaljić student je, kako on kaže, sa malim poteškoćama, ali sa velikim srcem. Obitelj, prijatelji i Hajduk sve su mu u životu, a volio bi jednog dana, osim dobrog oca i supruga, postati i trener Hajduka. Upitali smo ga što njega motivira. Motivacija je u tom pogledu da se ostvarim kao osoba, da budem potpuno vesela, odnosno vedra osoba, da završim fakultet, da budem dobar prijatelj, da budem dobar sin, da budem dobar brat, da budem dobar prijatelj. Jer vam treba veća motivacija kada vidite osmijeh na svojima prijateljima, kada vidite da su te osobe zadovoljne, odnosno kada si sam zadovoljna i možeš nekome osmijeh na lice donijeti, odnosno nasmijati ili tako dalje. Smatram sebe kao jednu jako veselu osobu, odnosno shvaćam sve svoje mane, odnosno nedostatke i vrline. Ne želim puno toga mijenjati, odnosno i da mogu promijeniti neke stvari, možda i ne bi mogao ni tako dalje. Realan sam dosta u životu, odnosno shvaćam da život nije, ne možemo ga promatrati u ruži sa svim cvikama, odnosno da uvijek ima neku tanu i bijelu stranu, a ja želim uvijek gledati onu bijelu stranu, želim biti vječiti optimist, želim se uvijek smijati i želim da su osobe sretnije, odnosno zadovoljnije svojim životom što više mogu. Začetnica ideje motivacijskih govora je Romana Caktaš, voditeljica Kluba mladih, dok nam je Tomislav Mamić, predsjednik kluba, istaknuo koji je cilj ovog događaja.
Cilj je bio motivirati mlade da se može, da se njihove ideje, njihove želje mogu ostvariti, da je potrebna samo upornost, vjera u sebe i da uvijek postoji netko kome se mogu obratiti za savjet, za pomoć i barem za motivaciju. Upitali smo i posjetitelje za njihove dojmove. Bilo je izrazito zanimljivo, govornici sa iskrenim životnim pričama motivirajući i nadam se da će ovako nešto zaživjeti dalje u Splitu i da će sve češće i češće biti organizirano. Ivan Mrvoš, Mario Bašić, Nikola Barbarić, Marin Živaljić, Jadran Biskupović, Milka Kuran i Ivana Marelja. Mladi su aktivni ljudi od kojih društvo može jako puno naučiti. Možda za početak, što je unatoč njihovim teškim životnim situacijama, osmijeh uvijek prisutan na njihovom licu. Rok za prijavu ovogodišnjih ispita državne mature u ljetnom roku je istekao. Državnu maturu polagat će manje učenika nego lani. Prema privremenim podacima Nacionalnog centra za vanjsko vrednovanje obrazovanja, maturanti i kandidati koji će u lipnju polagati ispit zrelosti u utorak su prijavili više od 160 tisuća ispita, uključujući obvezne i izborne predmete. Pristupnici, a to su maturanti iz redovitog sustava te kandidati koji su školu završili ranih godina ili dolaze iz drugih država, ispite ovogodišnje državne mature mogli su prijavljivati od 1. prosinca prošle do 2. veljače ove godine. Učenici koji to nisu učinili u roku u iznimnim će slučajevima ispite moći prijaviti do 7. svibnja. Sudeći prema privremenim podacima, broj pristupnika i kandidata mogao bi biti manji nego lani. Za sada je taj broj oko 38 tisuća, dok ih je prošle godine za isti rok bilo čak više od 40 tisuća. Glasnogovornica Nacionalnog centra Ana Franić-Božić kazala je kako je zaočekivati da nepovoljna demografska struktura i sve malobrojnije generacije mogu pridonijeti smanjenju broja prijava na maturi. Prema privremenim podacima, među ovogodišnjim prijavljenima najviše je učenika strukovnih škola, njih gotovo 20 tisuća, dok je gimnazijalaca otprilike 6 tisuća manje. Za dodatne informacije i pomoć s pitanjima koja se odnose na državnu maturu, pristupnicima su na stranici Postani student dostupni priručnici za prijavu ispita državne mature prema kategorijama pristupnika s detaljnim informacijama. Projekt Poveži se bojom, približi se slikom provodi Služba za zaštitu mentalnog zdravlja Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije, koji je pokrenut prije 2 godine. Poznavanje emocija i raspoloženja omogućuje bolje nošenje sa stresom i teškoćama te kvalitetniji odnos s drugima, a to znači zaštitu i unapređenje mentalnog zdravlja. Toga su svjesni i učenici Obrtno-tehničke škole u Splitu koji su surađivali s djecom s posebnim potrebama iz Centra za odgoj i obrazovanje Slava Raškaj i Juraj Bonači. U Obrtno-tehničkoj školi je izloženo 19 tapiserija. Na osnovu predložaka koje su izašle iz radionica dječjih vrtića, 3 dječja vrtića na području Splitsko-dalmatinske županije, 5 osnovnih škola i 5 srednjih škola. Skice su se zatim prebacivale na tapiserije. Tapiserije su se izrađivale u specijalnim institucijama, pomagali su jako puno volonteri, a VUNU nam je donirao Zabok, tako da možemo zaokružiti projekt. Izložba je ovdje zato što su okviri izrađeni u Obrtno-tehničkoj školi, danas je njihov dan škole, pa eto tako otvara se izložba u sklopu tog dana i u susret Hrvatskom danu nepušenja, pošto smo mi Služba za mentalno zdravlje i prevenciju ovisnosti, koji je 10.2. svake godine prvi dan korizme. Budući da Služba za zaštitu mentalnog zdravlja, prevenciju i izvanbolničko liječenje ovisnosti Nastavnog zavoda za javno zdravstvo brine o mentalnom zdravlju ukupnog stanovništva, no ističu kako o nekim skupinama ipak treba voditi više računa. Pa smo tako odlučili u ovome projektu fokus staviti na djecu i mlade koji imaju malo više potreba, dakle, nego što je to opća populacija. Stoga smo u suradnji sa Slavom Raškajom i sa Jurajem Bonačijem osmislili i ostalim našim suradnicima i institucijama i volonterima i udrugama građana osmislili ovaj projekt gdje su finalni proizvodi u stvari tapiserije. 19 tapiserija koje su bazirane uglavnom na emocijama. Nakon predstavljanja u Obrtno-tehničkoj školi izložba seli u Zabok, a neki su čak i kupili radove, a novac odlazi u Centre za odgoj i obrazovanje Slava Raškaj i Juraj Bonači. Poštovani gledatelji, to je bilo sve u ovoj tjednoj emisiji Veliki ljudi. Do sljedeće subote, lijep pozdrav!